A sada uživo idemo do poljsko-ukrajinske granice na kojoj je Mirna Brekalo. Mirna, kakav je tretman izbjeglica i kako je zakonski regulisan njihov status u Poljskoj? Pa tretman izbjeglica je zapravo na ovoj granici gotovo izvanredan. Naime, bez obzira dođu li izbjeglice automobilom ili pješke, odmah ih na graničnom prijelazu dočekaju volonteri, ponude ih sa toplim čajem, kavom, odjećom. Maloj djeci se ovdje dijele plišane igračke, mnogi ljudi prelaze sa kućnim ljubimcima, tako da se zaista brine o tome da sve ono najosnovnije kada izbjeglice iz Ukrajine prijeđu granicu imaju ovdje na granici, jer mnogi dolaze sa najosnovnijim stvarima koje su ponijeli pothlađeni, tako da je ovdje osigurana i liječnička pomoć na samoj granici. Kada dođu ovdje na granicu, stoje u ovako jednom koridoru iza mene gdje se zapravo ukrcavaju automatski na autobuse koji ih vode u grad u blizini ovdje koji se zove Przemyśl. To je drugi najstariji grad u Poljskoj. Tamo se oni koji se nisu registrirali registriraju i onda zapravo biraju kuda žele ići. Naime, ljudi koji uđu u Poljsku ne žele svi ostati u Poljskoj. Mnogi biraju neke druge destinacije, neke druge europske zemlje, tako da iz Poljske kreću dalje, a jedan dio ljudi, odnosno zapravo najveći broj ljudi ostaje u Poljskoj, jer je Poljska i jezično i kulturno vrlo bliska Ukrajini, već je i mnoštvo Ukrajinaca, više od milijun zapravo prije ovog sukoba došlo u Poljsku živjeti i raditi. Sada je za vikend stupio na snagu zakon koji regulira njihov boravak. Zapravo se Ukrajincima dozvoljava boravak do 18 mjeseci, nisu potrebne nikakve vize i zapravo mogu živjeti u tih 18 mjeseci kao i svi drugi građani Poljske. Imaju pravo na zdravstveno osiguranje, mogu raditi, imaju pravo na socijalnu pomoć i tako dalje, a nakon 9 mjeseci boravka mogu zatražiti da ostanu u Poljskoj čak i do 3 godine. Inače, ovo mjesto, ovaj granični prijelaz je jedno, pa je prilično emotivno mjesto, jer vidite mnoge ljude iz Ukrajine, izbjeglice, malu djecu, ali s druge strane jedno vrlo živopisno mjesto. Na jednom vrlo malom području se mogu čuti svi svjetski jezici. Jedna cijela četa volontera iz cijelog svijeta se sjatila na ovaj granični prijelaz. Kuhaju se razni obroci. Tu pomalo ovaj granični prijelaz izgleda kao sajam. Mnoštvo stvari se ovdje može nabaviti, tako da na ovom jednom graničnom prijelazu između onoga što se događa s ukrajinske granice, a samo sat vremena vožnje autom odavde je mjesto Javoriv koje je bilo raketirano od strane ruskih snaga, a koje je u blizini poljske granice, između strahota koje se događaju na one strane granice, ovdje pak s ove strane granice na ovom malom području vidimo jednu eksploziju velikodušnosti i dobročinstva, i to od strane jedne zemlje koja je zapravo od strane Europske unije zbog svog tretmana i ljudskih prava bila dosta kritizirana. Puno ti hvala, Mire, na ovom uključenju sa poljsko-ukrajinske granice. Javila se Mirna Brekalo.